Ljudi koji imaju osjećaj krutih kukova cijelo vrijeme, uglavnom nastoje biti super specifični što se toga tiče. U smislu koji mišić trebam aktivirati ili opustiti da bi smanjio napetost. Je li u pitanju moja zadnja loža, jesu li moji fleksori kukova, je li to piriformis i tako dalje i tako dalje. Umjesto toga, preporučam ti da se fokusiraš na zdjelicu i da istražiš pokrete u svakom njenom smjeru. Ako to napraviš, svi mišići koji se vežu na zdjelicu će proći kroz puni opseg pokreta. A dobra je stvar što se zdjelica može pomicati u samo nekoliko smjerova. Može ići naprijed, nazad, može ići gore, dolje i može se rotirati lijevo i desno, kao prilikom hoda ili prilikom trka. Evo ti nekoliko jednostavnih opcija za svaki taj pokret koji će ti pomoći podmazati zdjelicu i kukove. Za taj pokret naprijed-nazad možeš raditi tiltanje sa zdjelicom ili na podu ili na koljenima, dakle podvlačenje i spružanje zdjelice. Za podizanje i spuštanje zdjelice možeš leći na stranu i tako se fokusirati na izvlačenje noge što više ili možeš dodati više opterećenja kroz poziciju bočnog plenka. A ovo za rotaciju je nešto što svi trebaju raditi. Lezi na leđa i rolaj koljenima gore-dolje i tako rotiraj zdjelicu. Puno ovih pokreta izgledaju biti jednostavno, ali kladim se da će se dobro pomučiti da ih savladaš, a kao rezultat ćeš se osjećati i kretati puno bolje.